Se čujemo dobro? Super. Ok, pozdrav svima, ja sam Marin, po profesiji učitelj tehničkog informatike, ali upustio sam se davno u poduzetničke avanture i prošle godine sam na Carnetu imao predavanje na kojem smo najavili projekt Škola budućnosti i sad smo vam došli zapravo ispričati što smo radili, što smo naučili iz svega toga, a zapravo ono što smo shvatili da ako želimo stvoriti velike osmijehe, trebamo napraviti velike izazove. Pa da krenem od toga, prvo, recimo kad pričamo o obrazovanju, u prošlom predavanju na CUC-u sam pričao o tome kako djeca danas gledaju na svijet drugim naočalama nego što mi gledamo. I onda mi kao edukatori stalno se trebamo pitati kakvim mi naočalama gledamo na svijet. I posebno trebamo se pitati koje su karakteristike današnjeg obrazovnog sustava koji je razvijen još u doba američke industrijske revolucije. Međutim, industrija se od tada nekoliko puta transformirala dok obrazovni sustav nije. I naš današnji obrazovni sustav je zapravo, čini ga karakteristike pravovremenost, gdje mi želimo djecu da savladaju određene stvari u točno određeno vrijeme, pa cijeli sustav je počiva na hijerarhiji, znači dolaze stvari top down, na produktivnosti, da napravimo što više u čim kraće vrijeme, standardizacija, ocjene i podučavanje. Znači podučavanje gdje učitelji primarni zadatak je prijenos znanja i priprema nastave. I onda ako idemo korak dalje, ako gledamo kako izgleda naš obrazovni sustav, tu imamo različite stakeholdere. Znači kreće od ministarstva, pa sveučilišta, pa tu radne agencije, ekspertne skupine, pa dođu i onda ako se uspijemo ne posvađati i ne uspijemo se dogovoriti što i kako bi se trebalo raditi u školama, onda dođu izdavači, pa se pišu knjige, pa se to uređuje, pa to neko treba odobriti i onda nešto dođe u školu. Problem je, taj proces je vrlo neefikasan, traje duže od 5 plus, u najboljem slučaju traje 5 godina, obično puno duže, i onda kad vi imate industriju koja se mijenja skoro na godišnjoj razini, to više nije vrlo efikasno. A ono što smo se mi počeli pitati, a gdje je tu industrija? Znači, jedna stvar što mi kao učitelji radimo je da pripremimo djecu za svijet koji dolazi, ta djeca će negdje raditi i onda je meni uvijek bilo suludo ako pripremamo djecu za rad u toj industriji, zašto industrija nije uključena u taj proces? Zašto industrija nije važan stakeholder? Ono što je činjenica je da industrija radi se veći i veći utjecaj na planetu. Znači, nekoć kad je industrija počivala na samo gdje smo imali motiku i obrađivali zemlju, nismo mogli kao ljudi raditi toliki utjecaj na planetu. Danas ljudi mogu se više i više kolaborirati i taj utjecaj koji mi radimo na planetu je sve veći i veći. I onda mi imamo situaciju da škole i industrija nisu povezani, ne pričaju. I to je veliki problem koji smo mi krenuli rješavati. I onda ja volim u svoja predavanja staviti neke kvotove izjave i gospodin Albert je jednog dana rekao da definicija ludosti je činiti stalno jednu te istu stvar i očekivati druge rezultate. I to me stalno vodilo, kopkalo i počeo sam se pitati, ok, a što bi se dogodilo kada bi počeli na obrazovanje gledati kroz druge naočale. Umjesto da smo fokusirani na ocjene, ishode učenja, da točno u nekom trenutku se moraju savladati neke stvari, što bi se dogodilo kada bi krenuli gledati na obrazovanje da pokušavamo stvoriti svrhovite, zabavne i tehnološki izazovne trenutke za pamćenje. I mi smo rekli, ok, ajmo napraviti da to bude naša vodilja, da uvijek sve što radimo, da gledamo kroz te naočale. I sad ću vam ispričati kako je to izgledalo u našem pilot projektu Škola budućnosti. Naravno, naslov predavanja je bio veliki izazovi za velike uspjehe i onda smo si rekli, ako želimo napraviti prave stvari, moramo si
napraviti brutalno veliki izazov. A taj izazov je bio kako stvoriti školu budućnosti. I ono što ja smatram da odgovor kako obrazovanje treba biti, kako škola budućnosti treba izgledati, to nije odgovor koji treba doći od mene. Nije odgovor koji treba doći od STEM-a. Čak nije odgovor koji treba doći od ministarstva, eksperata i tako dalje. Odgovor kako obrazovanje treba biti, kako škola budućnosti treba izgledati, treba doći iz društva. Znači, treba doći iz svih nas. I zato, upravo zato smo se mi fokusirali da zapravo izgradimo zajednicu. Uvijek kad pričamo o rješavanju problema u obrazovanju, pričamo da probleme će riješiti sustav. I meni se nekako čini da smo mi ko ljudi zaboravili da sustav čine ljudi, da smo mi taj sustav i da mi trebamo prionuti u rješavanje problema. I zato smo mi glavni fokus stavili na stvaranje zajednice, da spajamo ljude, da potičemo suradnju i laserski smo se fokusirali da budemo partneri učiteljima i da pomognemo i učiteljima i učenicima u kontaktu u njihovim prvim kontaktima sa novim tehnologijama. I ovdje, recimo, kada pričamo o toj suradnji, ovo je, recimo, jedan primjer koji se dogodio u niti 10 dana. Bila je učiteljica Anita Belančić, je sudjelovala sa svojom školom u našem pilotu i rekla je: ej, Marine, znaš šta, mi dogovaramo predavanje za našu školu sa Danicom Kragić-Jensfeld, to je jedna od naših vodećih robotičarki u svijetu. Želimo da malo inspirira naše učenike, što ne bi bilo fora možda da to podijelimo sa svim školama koje su u našoj zajednici. Ja kažem, pa super ideja, ajmo možda korak dalje i ajmo to podijeliti sa svim školama u Hrvatskoj. I onda smo se javili našim partnerima iz A1, rekli: gledaj, mi bi htjeli napraviti veliko predavanje, nas možete vi suportati sa tehnologijom. Oni su rekli: može. Mi smo u 10 dana organizirali predavanje koje je pratilo u realnom vremenu više od 1000 učenika diljem svijeta. I preko 350 pitanja su postavili Danici u realnom vremenu. Danica im je ispričala svoju životnu priču. Kako je ona zapravo počela se baviti robotikom i koji je bio taj njezini životni put i da isto pokažemo društvu da za biti vrhunski u tehnologiji ne trebaš biti muško, nego čak i žene mogu biti puno bolji od muških u tome. Stvar koju ja zapravo duboko vjerujem da jedan od najvažnijih osjećaja u poslu je svrhovitost. I posebno je to slučaj kada je pitanje obrazovanje. Znači, kako učitelji moraju vidjeti svrhu svog posla, isto tako i učenici moraju vidjeti svrhu onoga što rade. I onda smo mi gledali, ok, kako da stvorimo tu svrhovitost u stvarima koje radimo. Sad, mi živimo u vremenima gdje naš planet je jako ovisan o tehnologiji. Društvo je jako ovisno o tehnologiji, a mi tu tehnologiju se manje i manje razumijemo. Stvaramo konzumente tehnologije, a jako malo stvaraoce. I onda je meni suludo da živimo u 21. stoljeću gdje dan danas je u školama samo 1 sat tehničke kulture, a mi pričamo da živimo u tehnološkom svijetu i da pripremamo djecu za taj tehnološki svijet. I onda mi je još više suludo da mi se zapravo svađamo i diskutiramo da li treba i kako treba uvesti informatiku u škole. Jedna od zadaća škola je pripremiti djecu za svijet koji dolazi, ne za svijet koji je bio. I onda kad smo mi gledali čemu bi trebali djecu učiti, odabrali smo umjetnu inteligenciju. Zašto umjetnu inteligenciju? Jer to je tehnologija koja će transformirati industriju na sličan način kao što je transformirala pojava parnog stroja ili pojava računala ili pak pojava struje. Što znači da će ljudi početi raditi stvari na radikalno drugačiji način nego što su to prije radili.
Šta to znači? To znači da ćemo mi kao ljudi sve veću i veću interakciju imati sa strojevima. Vi ćete moći pričati sa svojim automobilom, pričat ćete sa algoritmima umjetne inteligencije. Naš zadatak kao edukatora, naš zadatak kao učitelja je da djecu naučimo kako ta tehnologija funkcionira i ne samo kako funkcionira, nego kako ta tehnologija utječe na naše živote. Ono što smo mi rekli, volimo izazove, ajmo napraviti zabavni tehnološki izazov, idemo vidjeti mogu li djeca u 3 mjeseca razviti tehnološko rješenje onako kako se danas radi u industriji. Dakle, da ne čekamo 5 godina i sada vidimo kako bi mogli djeca napraviti super stvari, ajmo vidjeti da zbilja danas rade ono što je aktualno. I tu smo se upartnerili sa tvrtkom Infobip, sa našom prvom unicorn kompanijom. Zašto? Zato jer želimo da djeca imaju pristup najboljima. Znači da ih stavimo zbilja u kontakt oni koji su najbolji u društvu i da to znanje prenesemo na djecu. I bila je ideja zapravo da u manje od 3 mjeseca djeca pokušaju napraviti chatbota pogonjen na umjetnoj inteligenciji. I onda smo se mi pitali, a dobro, ali šta bi uopće djeca trebala znati da se tako nešto napravi? Onda smo rekli, pa trebamo im napraviti neki uvod u chatbotove, pa trebaju znati natural language processing, kako računala razumiju prirodni jezik, kako se dizajnira razgovor. Pa smo rekli, ali bilo bi super isto da djeci ispričamo gdje bi oni jednog dana mogli raditi u tehnološkoj industriji u Hrvatskoj, da im pokažemo da u Hrvatskoj postoje sjajni projekti i da mogu tu ostvariti svoje ideje i raditi na kompetitivnim stvarima na svjetskoj razini. Pa smo ih naučili kako funkcionira strojno učenje, design thinking, kako se treba neki problem obraditi i na kraju su oni radili na svom vlastitom projektu. E sad, ono što sam se ja uvijek pitao, ono što mi je bilo suludo je zapravo da mi dizajniramo obrazovni sustav, a nitko ne pita djecu ono što i kako bi se trebalo raditi u školi. Nitko ne pita učitelje na široj skali kako bi trebalo to iskustvo u učionici izgledati. I mi smo se dosta pitali kako tu stvar promijeniti i onda smo rekli, ajmo razviti program koji nećemo mi govoriti šta i kako se treba raditi, nego ajmo napraviti program koji ćemo razvijati u realnom vremenu dok ga naši korisnici koriste i da nam korisnici govore što i kako bi trebali raditi. U pilot smo uključili 60 škola, što otprilike je bilo 150 učitelja i 1000 učenika. Otprilike smo znali šta i kako bi se trebalo raditi, ali mi smo 20% materijala smo izbacili i onda smo dobili povratne informacije od učitelja, bilo bi super da je ovo unutra, bilo bi super da je ovo unutra. Našim učenicima je dosadno ovo. I kako smo mi dobivali feedback u realnom vremenu, mi smo mijenjali stvari i gradili cijeli program iskustvo na temelju ono što su nam oni govorili kako bi to trebalo izgledati u učionici. Tako da kad pričamo o razvoju naših programa, mi uvijek želimo da zapravo zajednica bude ta koja vodi razvoj, a mi smo tu da sve omogućimo tehnologiju i edukacijske materijale, da se zbilja vrhunsko iskustvo postigne u učionici. Infobip ima svoju platformu za izradu AI chatbotova. Vi možete kroz drag and drop sučelje vrlo brzo napraviti bota. To smo testirali u školi da vidimo da li tako nešto može biti, da li se može koristiti u obrazovanju. Djeca su zapravo prvo su naučili kako se rade botovi na vrlo jednostavan i intuitivan način. I onda smo išli korak dalje i rekli smo, ali bilo bi super da pravi inženjeri isto djecu uče stvari. I onda smo pitali Vesnu, Vesna, ajde se s njimi ispričaj djeci kako se dizajnira razgovor za chatbota. Ili smo pitali Krešimira, Krešo, daj ispričaj djeci koje vi probleme rješavate u Infobipu. Šta su oni veliki izazovi zbog kojih ne sanjate? I kao što vidite, u tehnološkim tvrtkama ne rade samo muški, nego rade isto i žene i muški. To je uvijek ljudi pričaju da je tehnologija za dečke. Nije istina. Spol nije bitan. I onda smo išli korak dalje i razvili smo sučelje za izradu i programiranje chatbotova. Ovdje je recimo primjer kako to funkcionira, gdje mi našeg bota učimo
da može odgovoriti na pitanje kada ja danas imam ovo predavanje. I sada prvo bot mora prepoznati neku namjeru, pa mu mi damo primjere na koje sve načine neko može iskazati namjeru, pa definiramo šta treba odgovoriti kada bot prepozna tu namjeru i kada se to treba odraditi. Znači, ovo je cloud sučelje gdje djeca mogu programirati iz kuće ili u školi i nisu vezana za školska računala. Kada djeca isprogramiraju svog bota, krenu trenirati algoritam strojnog učenja i onda u realnom vremenu mogu razgovarati sa koji su isprogramirali. Desno se otvori simulator i sad vi pričate sa svojim botom, pitate, rade bota za dostavu pizza i onda mi kažemo, bot nas pita kako se zoveš, ja kažem, zove se Marin, pa bot prepozna gdje je moje ime i ja ga pitam kada je tvoje predavanje i on mi odgovori u taj dan, u to vrijeme. Isto smo učili djecu baze podataka, znači da pizzerija ima svoj meni pa moraju napraviti bazu podataka, pa smo ih učili da isprogramiraju da mogu neke podatke čitati iz baze, da mogu zapisivati u bazu i tako dalje. Znači, poanta je djeca ne žele učiti informatiku da bi znali ispisivati parne brojeve od 1 do 100. Djeca žele stvoriti stvari, znači žele se igrati, žele raditi na projektima. I onda je bio projekt, napravite chatbota i odite kući kod svoje bake, none, roditelja i dajte im da oni pričaju sa vašim AI chatbotom. Također, svrha treba biti da djeca u školi rješavaju globalne probleme, globalne izazove. Ja uvijek pokušavam djeci objasniti, ne idete u školu da bi imali dobre ocjene, čak ne idete u školu da bi dobili dobre poslove. Ono zašto učite tehnologiju je da bi rješavali probleme u vašim lokalnim sredinama. I onda smo rekli djeci, ajde proučite UN ciljeve održivosti i nađite problem koji možete riješiti u svojoj lokalnoj sredini koristeći AI chatbotove. I onda su klinci radili od projekte da recimo povežu udruge koje trebaju volontere i vi dođete, pričate sa botom i bot vas informira gdje i kako možete volontirati i slično. Sve skupa se bilo oformilo kroz projekt preko 140 timova. Ovdje recimo distribucija problema s kojima su se bavili. Vidimo da su djeca vrlo angažirana oko problema klimatskih promjena, zdravlja, pogotovo sad kad smo bili afektirani koronom i obnovljivim izvorima energije. I onda smisao nije da oni naprave nešto reda radi, nego da njihove projekte objavimo. Znači, nekoć kad smo u likovnoj kulturi najbolje radove stavljali na zidove škole, nama je zid škole web stranica na kojoj smo objavili njihove projekte. I onda vam točno oni pišu koje probleme su rješavali, zašto je to veliki problem, kako su oni pristupali rješavanju tog problema i onda vi možete popričati sa njihovim botovima. Ovdje je, mislim, rješenje koje je vezano za klimatske promjene, gdje vi se predstavite, bot vas pita šta vas zanima, ja kažem zanima me o grijanju i onda me bot informira šta i kako mogu raditi. Znači, djeca moraju vidjeti gdje je smisao onog šta rade, moraju vidjeti gdje je primjena toga šta rade. I također mislimo da isto posao učitelja mora biti smislen. Znači, učitelji ne bi trebali raditi posao birokracije radi, papirologije radi. Ja bih išao korak dalje i bio bi malo provokativan i čak bih rekao da svrha učitelja danas više nije čak niti podučavati. Jer kada pričamo o prijenosu znanja, to je nešto što danas tehnologija može jako, jako dobro raditi. Ono što ja mislim da je zadaća učitelja i edukatora da inspirira djecu, da motivira,
motivira, da potiče znatiželju, da ih uči djecu kako postavljati prava pitanja, kako da budu istraživači. I teško je te stvari raditi ako vi morate u 45 minuta, 30 minuta odvojiti da objašnjavate neke koncepte koji se tako brzo ne mijenjaju. I tu je negdje gdje možemo iskoristiti tehnologiju i zapravo učiteljima omogućiti da više vremena borave sa djecom, da više s njima razgovaraju i da idemo prema onoj personaliziranoj nastavi što svi govore. Ono što smo mi pripremili za učitelje je virtualna učionica u kojoj su imali pristup edukacijskim materijalima koje smo im pripremili. Te edukacijske materijale opet zajednica je razvijala samo zajedno sa nama i u te edukacijske materijale ugradili smo inženjere iz industrije koji su učenicima objašnjavali određene pojmove. I ono što mislim da je ključno, a to je da mi svi skupa trebamo surađivati. Trebamo biti partneri i trebamo biti podrška jedni drugima. Mi smo učitelje stavili na Slack i rekli smo mi smo tu da vama pomognemo. Znači, pitajte šta god vam treba, mi smo tu za vas. I trudili smo se u manje od 5 minuta ako možemo, kad god dobijemo neko pitanje, pokušati otkloniti problem, pomoći i tako dalje. Znači, edukacija, promjene se ne mogu dogoditi ako vi održite 2-3 dana seminara i onda smo prepušteni sami sebi. Mi moramo surađivati zajedno i naš je posao da tu maksimalno budemo za vas. I sad kad smo skužili da to jako dobro funkcionira, nakon 3 mjeseca dio naše platforme će biti komunikacijski kanal gdje ćemo pružati u realnom vremenu podršku učiteljima da vi kad ste u učionici da imate uza sebe i vrhunske inženjere i edukatore na dohvat ruke. I onda stvari koje čine nas kao ljudi su trenuci koje doživimo u svijetu i ponekad kad su ti trenuci toliko moćni, oni nas odrede da budemo ono što jesmo. I zapravo ono što mislim da je jako bitno da uvijek gledamo kako djeci stvoriti zbilja trenutke koje će pamtiti cijeli život. Mi te stvari pokušavamo ugraditi u kurikulum i pokušali smo ugraditi kroz razne aktivnosti. Kako je bila korona, rekli smo ajmo malo učiteljima i djeci maknuti fokus na svu negativu koja se događa. Oni moraju raditi na svojim projektima i onda smo im omogućili online mentoriranja eksperata iz industrije. I tu je primjer učenika 5. i 6. osnovne škole koji su radili na svom projektu i oni su se tjedan dana spremali gdje će pričati sa ljudima koji rade iz industrije, predstavit će im svoj projekt i pitat će ih za pomoć kako mogu nešto napraviti. S druge strane, mi želimo ljude iz industrije učiti da moraju ulagati u obrazovanje, da moraju ulagati s djecom i da svi zajedno moramo doprinositi da stvari postanu bolje. I onda kao završni event pilota smo napravili jedan event gdje smo pozvali tehnološke tvrtke da dođu sa svojim proizvodima, da se djeca igraju sa tim proizvodima, da vide šta se razvijaju u Hrvatskoj. Učenici su industriji predstavili svoje chatbotove, svoje projekte i drugim učenicima i onda smo pozvali isto ljude iz industrije da djeci ispričaju svoje priče. Pa recimo Damir Sabol, koji je osnivač Fotomata, je djeci ispričao kako je on napravio to što je napravio. I onda su djeca došla nazad u školu kod učitelja iz matematike, govorili upoznali smo Damira čiju aplikaciju svakodnevno koristimo. Znači, naš je zadatak da gledamo kako djecu inspirirati, a možemo ih inspirirati tako da im ispričamo isto naše životne priče i da ih stavimo u direktan kontakt sa ljudima iz industrije. Tako da ćemo na godišnjoj razini raditi taj event koja je zapravo svrha da dođu škole, da dođu industrija i da počnemo zajedno razgovarati i da zajedno počnemo raditi da obrazovanje bude bolje.
Zapravo ono što želimo da bude ishod toga što radimo je da dobijemo ovakve komentare, gdje je jedna učiteljica napisala hvala na organizaciji, bio je veliki izazov za nas učitelje, osjećali smo se pogubljeno, jer ako želimo da djeca budu istraživači, ako želimo doći do onih velikih osmijeha, teško je doći do osmijeha ako se prvo nisi lupao glavom u zid i ako se nisi osjećao izgubljeno. I onda je napisala osmijeh kada su vidjeli da chatbot ipak nešto priča je ono neprocjenjivo. I to je zapravo, to je po mom mišljenju sveti gral obrazovanja. Kada mi ovakve stvari postignemo u učionici. I sad za kraj, mislim da nisam previše odužio, što mi zapravo radimo, što STEMI radi. Predstavili smo na početku što su problemi, ono što smo se mi fokusirali da napravimo most između tehnološke industrije i škola. I kako to radimo? Radimo tako da se upartnerimo sa najboljim tvrtkama iz industrije, uzimamo znanje i tehnologije koje je aktualno danas i to prilagođavamo na osnovnoškolsku i srednjoškolsku razinu. Radimo programe i onda to znanje i tehnologije implementiramo u škole u obliku programa. Škole koriste, konzumiraju te programe kroz našu platformu, što znači da imamo podatke i feedback od učitelja i onda je ideja da te programe unapređujemo u realnom vremenu. Znači da vi ne trebate čekati 4 godine da izdate novu verziju udžbenika, nego kad god vidite da nešto može biti bolje, da vi isti čas možete to poboljšati. I zapravo onda je ideja da pripremimo novu generaciju djece koji će stvarati novu industriju. Postigli smo zapravo radikalnu efikasnost. Znači, započeo sam s onih 5 godina na početku. Za ovo sve napraviti nama je trebalo niti 5 mjeseci. Da složimo kurikulum, da okupimo škole, da napravimo tehnologiju za programiranje i kad smo mi dobili ideju, ajmo klince u školi učiti umjetnu inteligenciji, za 5 mjeseci to je bilo u školama i to se krenulo raditi. I to je ta radikalna efikasnost koju možemo postići. A zašto možemo postići radikalnu efikasnost? Zato jer koristimo metodologije iz industrije koje se danas koristi, a to je agilna metodologija. Ako googlate Agile manifesto, da vidite koji su principi agilnih procesa, ljudi su prije uvijek bili fokusirani na procese i oruđa. Znači, točno da vi morate napraviti kako je propisano. Ja mislim da vi to kao učitelji jako dobro znate. Ono što kaže agilna metodologija, ne. Ajmo ne biti fokusirani na to. Ajmo biti fokusirani na ljude i njihove međusobne odnose. I zato smo počeli stvarati zajednicu i ulagati da počnemo svi skupa više surađivati i da si međusobno pomažemo. Prije uvijek kad su se htjele neke stvari napraviti, recimo kad su se razvijali softveri, uvijek se pisala iscrpna dokumentacija i vi nešto razvijate godinu dana, date korisnicima i onda skužite da to nitko ne želi koristiti. Umjesto pisanja iscrpne dokumentacije, mi smo se fokusirali da napravimo upotrebljiv proizvod i da zbilja ono što će učiteljima i djeci donositi vrijednost u školi. I umjesto da uvijek onako ko pijan plota se držimo plana, jer to je plan i program i tako treba biti propisano, mi smo rekli ajmo reagirati na promjenu. Znači ajmo biti toliko fleksibilni da u realnom vremenu razvijamo taj program i da možemo reagirati na bilo kakve promjene. I veliko mi je zadovoljstvo da mogu najaviti da nastavit ćemo projekt raditi sljedeće 4 godine, jer svi naši partneri su bili oduševljeni sa time što smo napravili, škole su bile oduševljene, žele još, tako da ćemo proširiti projekt na nekih 100 plus škola i sa tim školama želimo sljedeće 3, 4, 5 godina raditi i zbilja ono što je cutting edge, na čemu radimo i razvijamo i implementirati u te škole. Tako da ako neko od vas se želi priključiti u našu zajednicu, odite na web stranicu školabudućnosti.stemi.education, ubrzo za mjesec dana cca kreće nova sezona projekta i možete postati dio naše zajednice. I sad dolazim blizu kraja. Kada pričamo o obrazovanju, uvijek smo fokusirani
na ishode učenja, uvijek smo fokusirani na ocjene, uvijek smo fokusirani na papirologiju i sve druge stvari. A zapravo ono što bi trebalo biti temelj obrazovanja, znači uvijek polazišna točka su vrijednosti. Znači, šta mi kao društvo, na kojim vrijednostima želimo graditi društvo? Koje su to vrijednosti? Kako ćemo ih graditi? I mi se jako puno toga pitamo, čak smo uključili psihologe, počeli smo raditi sa psiholozima da nam oni pomognu kako te vrijednosti ugraditi u našu organizaciju, kako te vrijednosti ugraditi u naše kurikulume i kako na kraju te vrijednosti ugraditi u zajednicu. I zapravo zajednica kako mi želimo stvarati je ona zajednica gdje svaki član te zajednice zbilja osjeća užitak što je dio te zajednice. Znači da vrijednosti na kojima ćemo graditi su izvrsnost, da mi brinemo o prirodi, da brinemo o zajednici, da smo otvoreni, da smo uključivi i da smo tu da pomognemo jedni drugima, jer meni je suludo živjeti u društvu gdje su svi podijeljeni, gdje ljudi gledaju svako u svom taboru, roditelji, učitelji, ministarstvo, to je suludo. Znači mi trebamo zajedno surađivati, raditi, jer svi bi trebali imati isti cilj, a to je zapravo stvoriti bolje društvo i pripremiti djecu za svijet koji dolazi. Tako da ću završiti da zapravo škola budućnosti bi trebala biti mjesto gdje stvaramo svrhovite, zabavne i izazovne trenutke za pamćenje. A veliki izazovi stvaraju velike osmijehe. Ovdje smo Marija i ja na slici, mrtvi, umorni, nakon što smo organizirali završni event sad u 10. mjesecu, ali toliko je bila pozitive, toliko smo bili ispunjeni da jednostavno bili smo mrtvi, umorni, ali smo se stalno smijali. Hvala. Hvala na super prezentaciji. Imamo jedno pitanje korisnika koji nas prati putem online platforme. Pita je li moguće i na koji način dobiti pristup materijalima koji su rađeni u sklopu programa? Da, škole se mogu prijaviti, otići na web stranicu, krenut će nova sezona. Najprije ćemo napraviti edukaciju učitelja, da ih naučimo tehnologijama, sve što koristimo i one će krenuti radi i učitelji će dobiti pristup materijalima, mogu napraviti virtualnu učionicu i tamo zapravo su dostupni svi materijali. Tako da nek ode na web stranicu Škola budućnosti, prijavi se i onda ćemo obavijesti kad krene nova sezona. Ok, hvala lijepo. Ima možda još pitanja iz publike? Dobar dan. Prvo bi vam svakako rekao dobar posao, super ste to obavili, drago mi vidjeti da je taj projekt tako uspio. Tako da svaka čast vama i svima koji su sudjelovali. Hvala. Prvo. Druga stvar, eto, zamolio bih vas ako možete još jedan put pokazati onu poveznicu, ja se mogu poslikati na mobitel jer nisam stigao, prebrzo ste to. Dobro. Evo i konačno pitanje, kad se već govorilo o tome chatbotu i... Ako izreži mogu vratiti prezentaciju, hvala. Kad se već govorilo o tome chatbotu, dakle, gledao sam tu neku strukturu programa koju ste radili, dakle, išli ste sa nekakvim standardnim pitanjima i standardnim odgovorima. I sada je to više onako nekako više sliči nekakvom sekvencijalnom programiranju nego umjetnoj inteligenciji. Samo me zanima da li se umjetnoj inteligenciji to koristi u pozadini, kako će taj chatbot reagirati, odnosno da li se umjetna inteligencija koristi točno u onome dijelu prepoznavanja pitanja, je li to taj dio? Znači, kako zapravo AI chatboti funkcioniraju? Znači, imamo s jedne strane sustav za razumijevanje govora, gdje kad vi date rečenicu botu, bot treba prepoznati koja je vaša namjera. Što zapravo znači kada vi kažete hi, hello, bok ili tako dalje, vaša namjera je pozdraviti osobu. I onda strojno učenje funkcionira na način da vi date primjere na koje sve načine neko može pozdraviti. Znači dajete podatke za učenje i onda možete koristiti različite algoritme strojnog učenja i onda zapravo bot zapravo pokušava odrediti koja je namjera.
nije sekvencijalno jer bot za svaku rečenicu dodaje vjerojatnost, ja mislim da je tolika šansa da je to ova namjera, ova ili ona. Nisam sve pokazao u videu, ali nije sekvencijalno programirano. Znam da nije, zato sam pitao, zanima me točno koji se algoritam koristi, je li to nekakav klasifikacijski algoritam onda? Znači, koriste se više algoritama, znači od NLP-a da vi trebate tokenizirati rečenicu, znači razbiti na riječi, da trebate koriste algoritme da riječi pretvorite u brojeve, jer za algoritme strojnog učenja, znači oni znaju procesirati samo brojeve, znači ne znaju znakovi i tako dalje. I onda možete koristiti različite algoritme za klasifikaciju od neuralnih mreža, onda neuralne mreže imaju svoje varijacije do support vector machines i tako dalje. Znači mi koristimo framework RAS-a koji je open source framework za izradu chatbotova i tamo imate različite algoritme koji se onda mogu koristiti da se dobe bolji ili gori rezultati. Mi sa djecom ne idemo u dubinu da oni razvijaju cijeli algoritam, ali da znaju kako algoritam funkcionira i kako optimizacijom parametra mogu dobiti bolje ili lošije rezultate. To me zanima. Puno hvala. Molim. Ja sam poznat kao grammar naci, mislim da ti fali slovo T tamo u domeni na kraju, ali nevezano za to. Education. Završavali smo kasno prezentaciju. Ima li ovaj hvalevrijedan projekt ikakve globalne ambicije? Planirate li ovu školu budućnosti možda proširiti i dalje van Hrvatske? Pa da, nedavno smo primili investiciju tvrtke Infobip i Damira Sabova, što je velika čast i za zadovoljstvo. Jedan od razloga zašto smo dobili tu investiciju je da isto ovaj projekt proširimo izvan granica Hrvatske. Naše glavno tržište gdje mi radimo je Amerika. Sa programom robotike smo sad prisutni u nekih 18 saveznih država i zapravo plan je sa Infobipom ćemo ovaj projekt skalirati u Americi i onda da isto to što smo napravili u Hrvatskoj napravimo u Americi i onda mi želimo ići prema tome da djeca iz Hrvatske, da počnemo spajati djecu iz Hrvatske sa djecom iz Amerike. Jer kad pričamo o školi budućnosti, ja vidim da ta škola nije ograničena fizičkim zidovima i mislim da zapravo trebamo upoznavati jedni druge kulture, kako drugi rade i raditi na tom povezivanju. Ali to je onako korak koji će doći nakon 2-3 stepova. Evo tu je. Tamo se neko... Izvrsno je bilo predavanje, jako inspirativno i svaka čast na tome što radite. Hvala. Htjela sam pitati, ovi inženjeri koji se pojavljuju i koji drže edukacije, oni filmići, da li ste ih morali platiti iz projekta ili su volonterski sudjelovali u projektu? Mislite na filmiće što je Infobip radio? Znači, filmove koje smo napravili smo radili mi sami, znači mi smo financirali, a ove koje je Infobip napravio to je bio njihov doprinos, znači nisu nam naplaćivali izradu toga. Znači, firme, znači mi trebamo isto tvrtke educirati da za vraćanje zajednici. Znači Infobip kao tvrtka želi vraćati nazad zajednici. I u firmi se stvori nevjerojatan feel good kada zaposlenici mogu direktno doprinositi da njihova djeca dobe pristup boljim stvarima. Tako da su oni ljudi su s guštom sudjelovali i sad nas vuku za rukav, šta možemo još napraviti, kako još više možemo sudjelovati. Tako da sam odgovorio na pitanje. Jeste, ali moram još samo iskomentirati da je ovo vaše predavanje vrlo na tragu nečeg prema čemu kao komisija, Europska komisija želi ići. Oni su izdali preporuke za kombiniranu nastavu i jako puno točaka koje ste spomenuli se nalaze u tome što očekuju od obrazovanja budućnosti. Tako da je dobro vidjeti da nekako iz tehnološke prizme i onog što politika želi da ide u istom smjeru, to povezivanje. Vjerojatno bi onda bilo dobro da i pročitam te dokumente da vidim šta pišu. Ne znam koliko imate vremena za to. Mislim, mi se dosta vodimo intuicijom i
neće zdravom pameti, ali onako kako bi trebalo stvari biti. Imamo te slobode da nismo onako skroz u sustavu, pa da možemo malo stvari raditi na drugačiji način i želimo zapravo doprinijeti da pomognemo da se stvari počnu raditi na drugačiji način. Znači ono što ja duboko vjerujem da prava promjena dolazi, da se radi bottom up, znači ne top down, da se sad skupi grupa eksperata i govore ovako se treba raditi i on se to pokušava implementirati, nego da svi zajedno trebamo doprinijeti tim promjenama. I kada mi počnemo raditi stvari na drugačiji način, onda će ta promjena isplivati i gore. Dobar dan. Mi smo sudjelovali u školi budućnosti, 18 srednjoškolaca i srednjoškolki. Je bilo dobro? Fantastično, Marine, hvala. Nadamo se da ćemo i ovdje upast. Jedan od chatbotova koji smo napravili je chatbot o upisu u školu tehničar za elektroniku. Jedno od čestih pitanja je bilo, sad ću baš reći kako je pitao, jel primate ženske? Da. U tehničar za elektroniku, tako da često pitanje i odgovor je pozitivan, da, djevojke super surađuju. A meni je suludo da uopće takva pitanja postoje. Mislim, kad pogledate istraživanja u zemljama gdje je recimo veća neravnopravnost između spolova, onda dječaci postižu bolje rezultate u prirodosnim stvarima. U zemljama gdje je veća ravnopravnost, cure su podjednako bolje ili još bolje od dečkova. I mislim da mi, znači, iako se puno priča kako privući djecu u STEM i tu sam super imao razgovor sa Anom Sović-Kržić sa FER-a koja mi je rekla sjajno lijevo, ali nije rješenje samo raditi sa curama, nego isto treba i dečke educirati i raditi s njima da treba to, ajmo reći, društveno prihvatiti. I nije rješenje u getoiziranju da je ovo je za cure, ovo je za dečke, nego treba oni skupa raditi i da vide da uspjeh ne veže se za spol. Hvala. Nego koliko se trudite i koliko ste uporni u stvarima koje radite. Evo samo kratko, budući da je kolega napomenuo da nedostaje T u education, mene zanima uključuju li se u vaš projekt i nastavnici drugih predmeta, na primjer engleskog? Sad, za engleski može, dapače, jer, zašto? Znači, vi kad dizajnirate razgovor za chatbota, znači u Infobipu rade inženjeri koji se bave samo dizajnom razgovora. Znači, kako razgovor da bude čim prirodniji, da ima čim bolji flow i tako dalje. Tako da, dapače, mi smo u projektu imali učiteljicu, na primjer, biologije koja nikad u životu nije programirala. Imali smo profesori koji su predali računovodstvo, tipa učitelj informatike se nije htio uključiti, a oni su htjeli to djeci pružiti i tako dalje. I djeca su uspjela napraviti i mi smo rekli, ako imate problem, zovite nas, mi ćemo doći na call napraviti i pričati sa djecom i pomoći. Tako da pače. Znači, ne smijemo zaboraviti da ovo sve što radimo nije smisao da svi budu programeri, da svi budu inženjeri i tako dalje, ali svi će surađivati i raditi sa programerima, inženjerima i tako dalje i bitno je da djeca razumiju kako inženjer razmišlja i tako dalje. Znači, da to osjete na svojoj koži i ona će biti manje miskomunikacija u budućnosti. Tako da pače, tko god se želi uključiti, tko god želi s nama graditi školu budućnosti je više nego dobrodošao. Znači ima dosta pitanja. Evo imamo još online nekoliko pitanja. Prvo je pitanje, postoji li određeno predznanje koje učenici trebaju imati prije prijave na novu sezonu, za koje godište je namijenjeno, znači da li osnovna, srednja škola i više, i postoji li minimalan broj učenika koji je potreban za sudjelovanje? To je prvo pitanje, a onda ću kasnije i drugo. Ok, tipa u pilotu smo primijetili da djeca nemaju baš jako predznanje programiranja u Pythonu. I samo da
da dobite dojam vremenskih gabarita koje radimo. Pilot je završio u 6. mjesecu, nova sezona ide sad u 7. i mi ćemo isproducirati dio kurikuluma koji uvod u programiranje u Pythonu. Znači da djeca dođu od varijable do klasa i napravit ćemo sustav koji automatski evaluira rad učenika i da povratnu informaciju. Što zapravo znači da ako imate u razredu učenike koji nemaju predznanja, oni mogu proći kroz taj uvod. Ako imate u razredu srednjoškolce, na primjer, koji razvaljuju programiranje u Pythonu, oni to ne trebaju. Znači, ono što mi radimo kad primijetimo da nešto fali i tako dalje, idemo to čim prije napraviti da tu rupu popunimo. Znači, mi u par mjeseci možemo brutalne nove stvari napraviti. Što se tiče limita, znači želimo da limit bude minimalno 2 učenika, jer želimo da djeca rade u timovima kada razvijaju chatbotove. Da imaju različite uloge, da surađuju, jer nije sve u razvoju vještina, nego isto su bitne stvari razvojnih soft skillsa kao kreativnost, komunikacija, problem solving i tako dalje. Tako da, ajmo reći, minimalno je 2 do 3 učenika, a gornju granicu nemamo, tako da koliko god djece žele uključiti, više nego dobrodošli. Super, znači cjelovit pristup, fenomenalno. Drugo pitanje je, trebaju li se škole koje su bile u pilotu ponovno prijaviti putem ove poveznice? To ćemo školama javiti, kao što sam rekao, mi s njima svakodnevno komuniciramo. Mi ćemo poslati poseban upitnik prema njima, da nam oni iskažu tko želi, ima mogućnosti nastaviti. Ne škodi ako odu direktno na web stranicu i ako se prijave. Ali mi ćemo isto se njima posebno javiti, ovima koji su bili uključeni. Ok, hvala. Imamo još pitanja, možda sudionici? Evo, tamo ima isto. Zanima me hoće li ova nova sezona Škole budućnosti biti rezervirana samo za škole, je li imate u planu otvaranje mogućnosti prijave za udruge, recimo ako radimo sa učenicima iz više škola? Da, znači ne znam odgovor, pa ću reći vidit ćemo. Vjerojatno ćemo i otvoriti mogućnost za udrugama, jer dosta smo imali uputak. Mislim, kad je bio pilot, mi smo planirali pilot napraviti u 10 škola, rekli smo 20 maks. Jer smo rekli, ovo sve što želimo napraviti je vrlo, vrlo ambiciozno. I onda sam imao ovo predanje na Carnetu i predstavio 50 prijava stiglo. Onda smo rekli, ajmo proširiti na 40 i kad je to išlo u javnost smo došli do preko 250 prijava, zvonili mobiteli, mailovi, ajde moja škola i ja želim sve primiti, ali opet imamo kapaciteta koje možemo probaviti, jer i ovako nismo puno spavali zadnjih 6 mjeseci. Tako da, ali gledat ćemo da isto udruge uključimo na neki način. Imamo još jedno online pitanje koje kaže je li prijava ide isključivo na razini škole, znači u ime škole, ili individualno mogu nastavnici prijaviti? Nama je svejedno. Znači, mi želimo okupiti ljude koje žele raditi promjene. Da li je to škola, da je to individualan učitelj, nama je stvarno svejedno. Znači, mi kad pitamo podatke, pitamo ime, prezime, kontakt osoba i koja je funkcija u školi, ali mi želimo biti dovoljno fleksibilni da omogućimo školi da to implementira na način na koji žele. Bilo to redovna nastava, bilo to izvannastavna aktivnost. Naš zadatak, naš cilj je da zbilja ono što mi smatramo krucijalno važno da dođe u ruke djece. Na koji način će se to koja škola napraviti, nama je svejedno, mi smo tu da njima pomognemo, da to implementiraju. Bilo je dosta, a?
Mi imamo dole štand sa robotima, sa svime, znači ko želi više popričat, tko se sramio postaviti pitanje, dođite dole, vidite kako ti materijali izgledaju, šta radimo i ja mu reći tu smo danas, sutra i idemo razgovarati. Hvala.